Svečanom proslavom Društvo multiple skleroze Zagrebačke županije obilježilo je za njih posebno emotivan dan prilikom kojeg su se prisjetili vremena kad se udruga prije 20 godina osnivala. Krenuli smo čak sa jednom manjom sekcijom u Zagrebu, nakon toga smo se 2006. prebacili u Zaprešić i tada smo zapravo dobili ime Društvo multiple skleroze Zagrebačke županije. Brinemo se za oboljene od multiple skleroze, uključujući njihove obitelji na području Zagrebačke županije, pa čak i širije. Prošlo je naših 20 uspješnih godina. Početak je bio možda malo trnovit, ali danas više to nije. Idemo punim jedrima dalje. Veliku potporu pruža im grad Zaprešić, gdje udruga ima svoje sjedište, te Zagrebačka županija. Mi sa udrugom imamo već dugogodišnju suradnju i pratimo i sufinanciranju njihovih programa koje provode za svoje članove na području Zagrebačke županije. Ove godine je im dodijeljen iznos za radnu okupaciju osoba oboljelih od multiple skleroze. Natječaj je završio, on je bio u iznosu od 95.000 eura. U svojih 20 godina rada i postojanja društvo je učinilo puno. Grad Zaprešić surađuje s društvom od samog osnutka i u okviru te suradnje osiguran je prostor za rad društva u Zaprešiću, osigurana je institucionalna potpora kroz koju grad dodjeljuje sredstva za pokriće režijskih, materijalnih troškova udruge, kao i pokriće troškova vezanih uz provedbu različitih programa, projekata i aktivnosti. Uz proslavu godišnjice društva obilježen je i Nacionalni dan ove bolesti sa 1000 lica. Multipla skleroza, već dosta ljudi zna, to je autoimuna bolest neurološkog podrijetla. Radi se o problemima sličnima, ajmo reći, moždanom udaru. Dakle, svaka osoba je za sebe, s obzirom da zato je i zovu bolest sa 1000 lica. Međutim, ima nekih zajedničkih značajki, to su problemi u hodu, ravnoteži, govoru, vidu i tako dalje. Naše osnovno je da podižemo svijest da postojimo, da nas ljudi ne boje, da nas ne stigmatiziraju, da mi nismo nešto od čega će se čovjek zaraziti, niti će to na bilo koji način utjecati na nekog drugog čovjeka. Željeli bi što više ljudi uključiti koji su, velim, srame se svoje bolesti često, pa se samim time socijalno distanciraju. Dolazimo, kod nas ima dosta događanja, od raznih radionica, druženja i pokušavamo što bolje obavljati za najteže oblike bolesti osobnu asistenciju. Znači, omogućavamo ljudima koji imaju najteži oblik bolesti da imaju kakvu takvu pomoć. Budite i dalje ovako veseli. Nemojte danas razmišljati, ja sam bolestan. Nismo. Danas nismo bolesni, danas smo sretni, jer evo iza nas je 20 godina druženja. Lijepih trenutaka je bilo i bit će još ljepših trenutaka. Kao veliku pomoć u radu udruge istaknuti su vrijedni volonteri i osobni asistenti koji pomažu oboljelima u njihovim domovima.